Svetoga Duha. Nalazimo se na Obotskoj gori, braćo i sestre. U središtu jednog duhovnog prostora koji prepoznajemo i nazivamo Zetskom svetom gorom. Sad problem je u tome što mnogi od nas još uvijek i ne znaju za taj svetogorski identitet našeg naroda, jer rodonačelnik našeg naroda je svetogorac, ili ako hoćete rodonačelnici. Sava Simeonov ili Simeon Savin, kako god hoćete, nećemo pogriješiti, jer je Stefan rodio Rastka tjelesno, a Rastko gle čuda kao monah Sava duhovno porodio svoje duhovno čado monaha Simeona. Čudesna priča, silna, jer je i istinita, i mi smo kao narod, a vladika Nikolaj sasvim objektivno, nepristrasno kao svetitelj, ističe to kao jedinstven primjer u istoriji svih naroda. Tako da zaista imamo čime da se ponosimo i imamo pred kim da se stidimo. Ovaj naraštaj, iako projavljuje pokajničke promjene od mraka ka tami, od goreg ka najboljem, od smrti ka životu, ipak još uvijek ne poznaje dovoljno tajne našeg identiteta. Zato je vrlo bitno da se sabiramo i na ovom mjestu, i na ovoj Obotskoj svetoj gori, i u svim svetinjama ove naše Zetske svete gore, jer je tu utkan taj svetogorski duh, svetogorsko predanje, koje je vječno, neprolazno, nerđajuće. Kao potvrda ovim riječima jeste i to što evo i danas na ovoj službi i sinoć na prazničnom bedeniju koristimo knjigu koja je štampana ovdje u ovoj štampariji još u 15. vijeku trudom naših blagovjernih predaka iz dinastije Crnojevića, Crnojevići odani amanetima Nemanjića, a Nemanjići odani predanjima apostolskim, apostoli, ništa sam od Oca kroz Sina i u Duhu Svetome. Dakle, to je sve jedna garancija kvaliteta i istine koju nam nude, pa su ovdje uz uvijek neophodnu pomoć kaluđera, jer naš narod je bez kaluđera kao avion bez pilota, tako i u to vrijeme uz pomoć monaha čuvenog jeromonaha, starca, duhovnika Makarija, oni su štampali baš na ovoj gori, ovdje tik uz oltar, da bi odmah i štamparije kroz ovo prozorče, ove pjevnice, kao vruće odštampani, tekstovi Duhom Svetim nadahnuti, bili postavljeni na pjevnice i odatle se narod hranio svjetlošću i istinitom i nebeskom, božanskom mudrošću. Jedna od tih knjiga je i taj nama gotovo potpuno nepoznati cvjetni triod. Navikli smo na plastične aranžmane, ubijedili su nas da je bižuterija potrebnija od zlata, tako da je danas mnogima, to smo jednom prilikom i provjerili na jednom sabranju pobožnijih u jednom
našem gradu, pa toku razgovora pitali smo jesu li čuli nekad za posni triod ili pentikostar, cvjetni triod, i oni onako iskreno ispovjediše da nisu čuli za te knjige. A to je znak ozbiljne duhovne amnezije, onaj ko nije u tom vinklu molitveno-pokajničkom i krstovaskrsnom sa obodom, zrskom svetom gorom, svetom gorom atonskom, žičom studenicom, dečanima, pećkom patrijaršijom, on ništa ne zna onako kako treba znati, uključujući tu i ono osnovno što se tiče njega samo. Nazvali bismo to nama danas razumljivim terminima, krizom identiteta. Baš sinoć, ne slučajno, a posebno nekad smo na ovom mjestu, posle odsluženog bdenja, mada i mnogo prije toga, tokom čitavog jučerašnjeg dana, naša omladina dezorijentisana, pogubljena, govorimo pogubljena ne u konačnom smislu, mada vodi ka tome, ka onom konačnom, fatalnom pogubljenju, obezglavljenju, zabavljao je se tu u ovom predivnom ambijentu Zetske Svete Gore, uz rijeku Crnevića, uz lagane ritmove, poželjne i voljene od strane novih generacija, to su ti mekši elektronski ritmovi, novi muzički žanrovi, nazivaju ih haosom u ovoj ili onoj deep ili progresiv varijanti. I čitavog dana to je tako išlo. Mi smo to pratili sa Kauđerske terase, dijelili smo ambijent i akustika ovog mjesta obezbeđuje da i sami pratimo. Vidi se da je neko ozbiljno stajao iza tog programa i vrlo, vrlo precizno odabirao i nizao sve te melodije. I to je trajalo i trajalo i trajalo. Čitavog dana. Onda smo mi došli, poslužili smo bdenije, 7 negdje do 10, vratili smo se, ono je nastavilo da traje, s tim što je išlo sve progresivnije i progresivnije, sve do negdje 3 sata, pa i blizu 4, iza ponoći. I onda kad su DJ-evi odlučili da je bilo dosta, tamo su bile ovacije, molbe da se to ne prekida. Znate, gotovo vapaj, ajde da to uporedimo sa jezikom crkve, prozbene, jektenije, opet i opet, daj još i još. Međutim, napravljena je pauza da bi jutros, već negdje oko 5, nastavio. To je taj after, kako ga nazivaju. To je kratka pauza i vrlo, pazite, brižljivo, onako naturalistički prateći svitanje, bez onih agresivnih noćnih varijanti, prati se svitanje u kombinaciji sa kreketanjem riječkih žaba. I sve je to jedna potreba. Oni su tu došli, znate, da se napoje, da traže neki izlaz, neku utjehu. Međutim, obotska detekcija je otkriva jedan vrlo ozbiljan nedostatak. Veoma ozbiljan. Pritom, kad govorimo o tim potrebama, govorimo o plodu sa drveta ovoga svijeta. Drvo se po plodovima poznaje, kaže Evanđelje. To su ljudi koji su rasterećeni ili smoreni i od politike, i od ovakve i onakve ekonomije, i svih ideologija, i Vavilonije. Prosto traže malo, što bi se reklo, dušom da dam. Međutim, ne dane se dušom. Tu se žeć povećava i uvijek je potrebno da u meniju bude nešto i od onoga što nazivamo doping. Ali suštinski nedostatak, braće i sestre, a to primjećujemo sa Obotske gore, jer je tu kontrast vrlo jak,
i nedostatak jako izražen, jeste nedostatak slovesnosti. Nema slova. Nema riječi. Sve je zatvoreno u ritmovima. Finim ritmovima, tu postoji ritam. I naše biće, ono reaguje na ritmove. Ali ne reaguje, braćo i sestre, potpuno ako nije ritam u službi slova ili logos. Ritam treba da je ujednačen i da nam donosi slovo. To imamo savršeno usklađeno, koliko je to moguće, u vizantijskoj muzici, gdje je sva muzika u službi riječi. A riječ nadahnuta Duhom Svetim, koja se nalazi u tim riječkim obotskim riznicama i u knjigama poput Psaltira, Oktoiha, Posnog trioda i Cvjetnog trioda Pentikostara, to su službe koje pojemo od početka časnog posta, pa sve evo i do pedesetnice i do one sljedeće nedelje, nedelje svih svetih gdje zatvaramo tu knjigu. Vidite, evo i mi nismo ništa, da kažemo, mlađi ni stariji od ovih koji su se zabavljali i pokušavali dušom da dam. Evo mi ovdje u bratstvu imamo njihove vršnjake, pa čak ne samo njihove vršnjake, nego ljude iz dojuče njihovih redova koji su također bili u organizaciji takvih dešavanja, a možda i na nekom boljem nivou od jučerašnjeg koji je bio poprilično solidan, evo ih sad za pijemnicom istom onom iz istih onih obotskih riznica uzimaju iste te knjige koje su nekad prepisivali naši kaluđeri, a onda štampali naši kaluđeri kad se moglo štampati, i evo i danas pjevaju paralelno sa njima koji samo primaju ritmove, ali bez slova, bez logosa. Zašto se ovo govorimo, braći i sestre? Zato što je praznik pedesetnice, praznik riječi. Šta vas prvo asocira kad je u pitanju silazak Svetoga Duha na apostole? Gdje ide asocijacija? U vidu, kako kažemo, i u otpustu, u vidu čega silazi na apostole? Ognjenih jezika. A jezik je simbol riječi. Jezik, riječ. Riječ prenosi duh. Ako nema riječi, nema duha. Zato ovaj svijet, on nema riječ, braće i sestre. Zašto? Zato što nema Duha Svetoga na sebi. Ti ritmovi, oni su u svom korijenu, iako poprilično dobro kamuflirani, oni su okultni ritmovi. Oni potiču iz okultizma, iz drevnih paganskih misterija koje su vrlo sklone ritmovima. U doba masovnog žrtvoprinošenja uvijek su ti obredi, stravični obredi, gdje je znalo nadam da se prinese do 30.000 ljudi na žrtvu, praćeni ritmovima. Sjećate se one čuvene ceremonije sa carom Nabuhodonosorom. To je bio čitav neki, možemo samo da zamislimo, simfonijski orkestar. Jer kad on krene, svi treba da padnu na koljena pred idolom. Znači, muzika kao vrlo bitan element idolopoklonstva i tih paganskih kultova. Ali ono što je čini nemoćno, čini je, braće i sestre, sila Duha Svetog. Jer naše riječi, riječi koje učimo u našoj crkvi, koje izgovaramo na svetim molitvama, riječ evanđelska. Pogledajte, u crkvi je sve riječ. Možete li da zamislite, molim vas? To je teško, znate, evo i govoriti, pa čovjeku malo stane
stane mozak, zbuni se. Možete li zamisliti svetu liturgiju bez riječi? I ovako smo se kao danas sabrali, sve smo se i obukli, sve ništa. Samo zvona, eventualno klepalo, kadionica, a nema riječi. Pa makar i nekog najlošijeg pojanja, ali daj riječ, daj vozglas, daj jektenije, daj evanđelje, daj apostol, daj pobjedničku pjesmu. Zato je mnogo važno da znamo da je posljedica silaska Duha Svetog na apostole, čime se vidite, zatvara krug. Gospod je izvršio domostvo i spasenja, vaskrsao, vaznio se na nebesa sa ljudskom prirodom koju je uzeo, znate, u svoju ipostas i sa desne strane Oca sjedi kao Bogo čovjek. I Duhu Svetom više nema nikakve smetnje da siđe na ljude koji vjeruju u ime Sina i koji se krštavaju. Silazi na njih i počinje da govori kroz njih. Kroz svete apostole, braći i sestre, čitajte djela apostolske. To je vrlo važna knjiga. Naravno i sveta evanđelja. Ali djela apostolske vam otkrivaju tajnu spasenje i djelovanje Duha Svetog. Jer djela apostolska su djela Duha Svetog. Vidjet ćete kako govore smjelo, kakve istine govore. Pritom ne istine koje su jeftine, nego istine koje treba odstradati i odstojati. Eno i čim su krenuli sa propovjeđu, opkoljeni sinedrionom jevrejskim. Odmah traže objašnjenje, odmah slijede prijetnje, sankcije, zatvori, batine, šibanje, gonjenje, mučenje, zato što Duh Sveti, kao ognjeni jezik, dolazi da sažiže laž, da sažiže sve demonske konstrukcije, sva demonska kao paučina slaba tkanja i da čisti dušu od rđe grijeha, da izgoni demone i smrt iz nas. Ali je zato vrlo bitna riječ, zato se u crkvi propovijed, posebno apostolska propovijed, onda u kontinuitetu i ono do danas, ne smije niti može biti nikakva druga propovijed, sem apostolska. Ona je nadahnuta Duhom Svetim i privodi ljude crkvi, privodi ljude Hristu, privodi ljude svetome pričašću, privodi ljude pokajanju i vječnom životu. Zato je vrlo bitno da znamo. Vidite, mi danas ništa manje nismo blagosloveni nego generacija svetih apostola. Vjerujte, zato što je Duh Sveti sa nama. Evo danas sveta liturgija. Provjerite to, ispitajte to. Što nekad ne dođete pa pitate nas, sveštenike, primjera rada. Jel juče, moguće se to tako ovako desiti? Evo vidite danas, najveće je čudo, mi danas što tragamo za čudesima. Čudo tamo, čudo ovamo, čudotvorci tamo, čudotvorci onamo. Evo, braću i sest, kućete veće čudo od svete liturgije. Evo danas na molitve sveštenika Duh Sveti pretvara tijelo, hleb u tijelo i vino u krv. Razumijete? Kućeš veće čudo, čovječ. U tajni krštenja, razumijete? Vadimo čovjeka, otimamo ga iz smrti. A sve se to ovako dešava, gotovo čovjek je da posumnja. Najveća tajna, tajna pretvaranja hleba i vina u tijelu i krv, znate kako se to ovako desi? To je par vrlo važnih riječi, molitvenih, to je ta liturgijska formula, tri poteza rukom, vrlo lagana. I desilo se. Otkud to? A za sve drugo, treba nešto novo, treba neki instrument, treba neki aparat, razumijem? Treba neka tehnologija. Ovdje nema ništa. A dešava se maksimalno velika tajna. Ili recimo uzmete blagoslov od sveštenika, mi smo se navikli na to. Nije to, braći i sestre, obično. Blagoslov od sveštenika prenosi silu Duha Svetog. Odežde, kada smo mi imali tu vjeru,
A čovjek može sa takvom vjerom dodirne odežde, pa se iscijeli. Jer to je sve u Duhu Svetome. Nema, vidite, mi smo tu ljudi, znate, provodnici, ali sve je u Duhu Svetome. Zato je svaki hram podjednako svet. Jer u svim hramima, u svim bogosluženjima, u svim svetim tajnama djeluje On. Bog, Duh Sveti. Je vrlo važno da znamo. Jer imamo Oca, imamo Sina i imamo Svetoga Duha. To je Trojica, jednoslušna, životvorna i nerazdeljiva. Poslije vaznesenje Hristova, Duh Sveti, uslovno, preuzima crkvu. Naravno, nikad se ni u sili, ni u vlasti, ni u časti, ni u dejstvu, ni u prirodi, ne odvajajući od Oca i Sina. Ali On je sad taj koji djeluje. Neko će reći, a nažalost, čujali smo, ne od malo njih, koji kažu, pa to je nekad bilo. To je Gospod nekad živio kao da je to neka, pazite, fakat istorijska ličnost. Ali sad mi treba, znate, komemorativno da se sjećamo šta je bilo u Vitlejemu, šta je bilo u Nazaretu, šta je bilo u Jerusalimu. Pa eto, kome je memorija svježija ili gipkija, njemu će i duhovnost biti veća. Oni što su malo dementni, oni više ništa ne znaju i tu nikakve vjere više ne može biti. Razumijete? To ne smijemo da prihvatimo, braći i sestre. Fakat, Hristos ne stoji ovdje pred vama. Ne vidite ga. On ikonama da. Ali ga ne vidite ovako kao što vidite mene. Ali to ne znači da on je ovdje. Jer Duh Sveti je među nama. A Duh Sveti kad djeluje, braći i sestre, obratite pažnju. Jer najmanje poštujemo Duha Svetog. Ima to ozbiljne razloge, ovaj sad da se opterećujem. To je taj sindrom duhoborstva. Na drugom vaselinskom saboru i to stoji u simbolu vjera. Ta priča je riješena. I u Duha Svetog, Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom poštuje i slavi. Odjedna. Otac, Sin i Sveti Duh. Trojica je jednoslušna i životvorna. Duh Sveti je među nama. Kad On djeluje, kroz njega, braći i sestre, djeluju i Otac i Sin. Pogledajte, Sin nije tu ovako fizički prisutan kao što sam ja, kao sveštenik, u njegovo ime, ali je prisutan u tajni tijela i krvi. I kad se pričašćujemo njime, mi se pričašćujemo, zaista, to morate da znate, jer crkva to od vas i od svih nas apsolutno očekuje. Ako u to ne vjerujemo, nalazimo se u ozbiljnoj krizi. I to može da rezultira duhovnim odstupništvom od crkve. Crkva od nas, ona nas tome uči, pa zato i traži to od nas, jer to je istina. Traži da vjerujemo da u svetoj tajni pričašće, da se zaista pričešćujemo samim tijelom i krvom. Otkuda to čovječ? Ja sam tamo mislio da idem za zapadnu Evropu, ja tamo dobio vizu za Australiju, meni se otvaraju putevi širom svijeta, ja sam se već ponadao da me život tek čeka i ti me sad, znate, poremeti me, govoreći da ja zapravo sve imam tu, na dohvat ruke, čak ne moram ni s Rijeke, ni u Podgoricu da idemo, što bi se tamo, znate, umarao u one gužve, u one muke, u onu tešku, sporu administraciju. Ako je to istina što zboriš, može to da mi ponoviš. Ovog puta ću te obećavam sa pažnjom, sa slušati. Samo malo ovi haus ritmovi, malo samo to da se svegne, pa da mi ponoviš to. Braću, život je pred nama. Tu. Duh Sveti nam ga obezbeđuje. Pritom, u vremenu i prostoru daje nam vječnost. Jer to je Car nebeski. I zato nam molitve njemu posvećamo. Njome počinjamo službu. Njome počinjamo i svetu liturgiju. Dižu sveštenici ruke. Ili još bolje, vladike ako služe. Stanu ovdje, narod, sveštenici pored. Narod je tu
uz koga, ako neće uz svoje vladike i sveštenstvo, pa dižemo ruke. Nemamo ništa u njima, nikakve ni telefone, ni instrumente, samo ruke i vjeru i potrebu. Care nebeski. Ostavljamo sve careve i sva prolazna carstva na miru. Ne miješamo se u rad nikakvih institucija i kompanija, javnih i tajnih društava, nego dižemo ruke i prizivamo je. Care nebeski, utješite duše istine, koji se svuda i sve ispunjavaš. Riznicu dobara i davaoče život, dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Tako počinjemo službu i duh je među nama i daj nam ono što tražimo. Hoćemo Hrista, znate, jer bez Hrista, a Duhom Svetim nema Otca. Tako da je potpuno logično djelovanje i kretanje energija Duha Svetoga, vidite, od Otca od koga On ishodi, ka Sinu i kroz Sina nas privodeći opet Otcu. To se savršeno uklapa. Zato se mi pričašćujemo. Duh Sveti privodi, Duh Sveti obezbeđuje, Duh Sveti osvećuje, Sinom se pričašćujemo i u Očevom nauču se obrete. I to je život. Jer život vječni je da poznamo, braće i sestre, Svetu Trojicu i da živimo u njoj. A da bismo to mogli, sve imamo. Duh sam, Duh Sveti, Bog Duh Sveti je sa nama. I zato nemojte da smo nepažljivi, nemojte da se ogriješimo tako velike darove. Jer On će nam sve obezbijediti. Što kažu sveti apostoli, ako nam je dao sebe, molim vas, aj razmišljam i tako pragmatično, ako nam je sebe dao, uzmite, jedite, pijte iz nje svi ovo je tijelo moje, ovo je krv moje. A je li moguće da nam neće dati i nešto drugo ukoliko baš budemo insistirali i ukoliko nam baš bude nevoljno? Jer vi stvarno vjerujete u tu mogućnost da nam daje sebe, a ovo drugo da zapnemo. Je li to moguće? Zato nemojmo u to da vjerujemo, maknimo tu maglu sa očiju, živimo u toj punoći jer možemo da je živimo jer je sa nama Bog, sveta, životvorna, jednoslušna, nerazdjeljiva Trojica, Otac i Sin i Sveti Duh kome se i u ovom danu i na ovom svetom, obotskom mjestu i hramu i mi sa svima svetima duboko i iskreno blagodarnog srca poklanjamo i danas, poklanjat ćemo se i večeras, poklanjat ćemo se, daj Bože, i sve dane našeg vremenog života, da bismo likovali i blaženstvovali u ponuđenoj, obećanoj i u crkvi i tekako pristupačnoj carskoj vječnosti. Amin. Amin. Amin.